Sad već gotovo protekla 2020. godina bila je puna izazova i neizvjesnosti, kako za građane, tako i za društvo, ali i za gospodarstvo. Tvrtka Hrvatske ceste je od strateškog interesa za Republiku Hrvatsku. Što Hrvatske ceste znače za gospodarstvo, te kako napreduju najveći projekti, ispričat će nam predsjednik uprave, gospodin Josip Škorić. Dobar vam dan. Dobar vam dan, dobrodošli u Hrvatske ceste. Pa evo, mogu reći da Hrvatske ceste upravljaju, grade i održavaju mrežu državnih cesta koja u ovom trenutku čini 7300 km državnih cesta. Kvalitetno povezivanje hrvatskog prostora svih regija i priključenje na mrežu europskih prometnih pravaca zapravo preduvjet je za dinamičan gospodarski razvoj Republike Hrvatske. Ono što mogu reći da su sve naše aktivnosti inače, a tako i ove godine, su zapravo u skladu sa strategijom prometnog razvoja Republike Hrvatske i četverogodišnjim programom Vlade Republike Hrvatske i godišnjim planovima koje donosi Vlada i Sabor Republike Hrvatske. U ovom trenutku Hrvatske ceste provode preko 600 projekata građenja i održavanja državnih cesta i mogu reći da smo već godinama u top 5 javnih naručitelja u Republici Hrvatskoj, što na određen način daje poticaj ne samo građevinarstvu, nego i gospodarstvu u cjelini. Ovo je godina u znaku koronavirusa, nažalost. Kako napreduje Pelješki most i ostali strateški projekti u Hrvatskoj? Pa da, ovu godinu je obilježila pandemija. Teško je zapravo procjenjivati koji će utjecaj biti pandemije, jer zapravo pandemija još uvijek traje. Vidimo i sami da je u Europi u punom na nekakvom vrhuncu. I zapravo ona će sigurno ostaviti traga na gospodarstvo u cjelini, a tako isto tako i na cestovni sektor. Ono što mogu reći sa zadovoljstvom, mi smo zajedno sa Vladom Republike Hrvatske i poglavito našim resornim ministarstvom u proteklih 3-4 godine proveli operativno i financijsko restrukturiranje i potpunu digitalnu transformaciju društva, tako da smo ovaj izazov koji je nastao koronavirusom i svi ovi problemi koji su se zapravo pojavili smo dočekali spremno i mogu reći da naravno da će biti tu malih odstupanja u samim rokovima realizacije, ali svi naši projekti, strateški projekti poglavito, teku za sada vrlo, vrlo dobro. Poglavito tu mislim na naš najveći projekt cestovno povezivanje Južne Dalmacije, odnosno popularno kolokvijalno zvano Pelješki most, koji je zapravo prvi susreo sa izazovima uslijed korona krize. Znamo da nam je na samom mostu izvođač iz Kine i tu su zapravo bili određeni problemi vezano za dopremu materijala, za odlazak naših nadzornih inženjera u Kinu, za dolazak radnika iz Kine u Hrvatsku. Sve to jednom dobrom koordinacijom Hrvatskih cesta, nadzorne službe i izvođača. Zapravo sve te izazove našli smo rješenja za sve izazove i mislim da radovi napreduju vrlo dobrom dinamikom i da neće biti većih odstupanja u realizaciji projekata. Također i naši drugi projekti koji su se realizirali tijekom ove godine i još uvijek se realiziraju su zapravo u nekakvoj dobroj dinamici, zadovoljavajućoj dinamici, sukladno svim našim dinamičkim planovima. Mogu reći da smo ove godine također jedan projekt koji se financira iz Fonda Europske unije, obilaznicu Petrijevaca, završili u roku, da radimo državnu cestu D403 također iz EU fondova, da radovi idu predviđenom dinamikom. Bukvenički Cerovac Mostanje, obilaznicu Karlovca zapravo također radovi teku predviđenim dinamičkim planom. Dakle, sve te naše investicije koje provodimo unatoč svim tim izazovima u koordinaciji sa izvođačima radova i sa nadzornim službama nalazimo rješenja da ne bi došlo do većih kašnjenja u realizaciji. Kako Hrvatske ceste stoje po pitanju korištenja europskih fondova? Zapravo mogu reći da Europska unija, zapravo cestogradnja nije u fokusu Europske unije. Cestovni projekti nisu u fokusu Europske unije. To već vidimo iz 2 operativna programa i naravno nazire se i ovaj sljedeći operativni program, odnosno sljedeće programsko razdoblje također isti princip. Naime, u fokusu kada govorimo o prometu su modernizacija željeznica
i plovni putevi. Međutim, mogu reći sa zadovoljstvom da sva raspoloživa sredstva koje smo imali u okviru Europskog fonda za regionalni razvoj u iznosu od 400 milijuna eura mi smo u potpunosti iskoristili. A jednako tako mogu reći da novo programsko razdoblje još uvijek ne znamo kako će ono izgledati. Čekamo spremni sa novim projektima. Tu bih posebno izdvojio 2 projekta koja su od iznimnog značaja za područje na kojem se oni provode. To su Srijemska granična transverzala, zapravo to je povezivanje Iloka na koridor 10, odnosno na autocestu A3. To je u duljini od 40 km, nešto malo manje od 40 km, koji je iznimno značajan s obzirom da se radi o graničnom području i o povezivanju Iloka koji je, moramo to priznati, dosta loše riješen sa povezivanjem na glavne europske prometne koridore i tim projektom bi zapravo Ilok spojili direktno na koridor 10 i naravno multimodalna platforma Split-Omiš. Dakle, to je jedan zahtjevan projekt u duljini od 21,5 km gdje smo već iz svojih sredstava počeli dionicu obilaznice Omiša i u ovom trenutku je u nadmetanju također jedna dionica od Solina prema Stobreču. To smo također pripremili za fondove Europske unije za sljedeće programsko razdoblje. I za kraj ovog današnjeg intervjua jedno malo neformalno pitanje. Pripremajući vaš ured za ovaj intervju, moglo se vidjeti dosta nagrada koje su Hrvatske ceste osvojile. Jedna od tih je nagrada zapravo upućena vama od zaposlenika. O čemu je tu riječ? Što vam to znači? Pa zapravo sve ove nagrade koje vidite u uredu zapravo su plod predanog rada i truda svih zaposlenika Hrvatskih cesta. Mi smo negdje prije 5 godina zapravo, kada smo započeli taj nekakav projekt restrukturiranja tvrtke, uveli i određene godišnje nagrade za zaposlenike koji se tijekom godine posebno istaknu u svom radu. Znači nekako koji daju nekakvu dodanu vrijednost svemu onome što provodimo. Međutim, onda u jednom trenutku su mene iznenadili zaposlenici i dodijelili mi nagradu za najboljeg šefa, što me posebno veseli i posebno me je to iznenadilo, s obzirom da tu, ja sam u ovoj tvrtci već 15 godina i ta mi nagrada, odnosno to priznanje je plod nekakvog našeg zajedničke dugogodišnje suradnje između mene i zaposlenika Hrvatskih cesta. Čestitke na ovoj nagradi, naravno svima ostalima i hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala i vama.